Golom Kreše Kukšeca Dinamo je 1. listopada 1950. godine u Zagrebu u prvenstvenoj utakmici svladao Crvenu zvezdu 1-0 i time omogućio Hajduku da u izravnom srazu s Crvenom zvezdom u Splitu odluči o naslovu prvaka. U znak zahvalnosti, nogometaš Hajduka Božo Broketa poslao je Dinamu brzojav ovim riječima: dok je srca, bit će i Kroacije. Poslije 21 godine čekanja, Hajduk 1950. postaje prvakom Jugoslavije sa 2 boda ispred Crvene zvezde i Partizana i sa 6 bodova više od Dinama. Hajduk je naslov osvojio u sastavu Beara, Kokeza Broketa, Luštica, Katnić, Radomiković, Mrčić, Drvodelić, Viđak, Frane Matušić i Vukas. Ja mislim da mi je to najsretniji trenutak na ovom, ali još onom starom igralištu, jer ovo već puno, puno ljepše nego ono u to vrijeme, kad je bio Salbun i u stvari pjesak. Trener splitske momčadi bio je legendarni Luka Kaliterna.